In June 1975, Kim Il-sung arrived in Yugoslavia and was greeted by President Josip Broz Tito and warmly welcomed by the people. Despite his illness, Tito accompanied his Korean counterpart throughout his tour of the country, expressing his respect and according him special hospitality. Vođa korejskog naroda i generalni sekretar Korejske partije rada Kim Il-sung srdačno je dočekao visokog gosta, predsjednika Socijalističke federativne republike Jugoslavije i Saveza komunista Jugoslavije Josipa Broza Tita. Predsjednik Tito dočekivan je poklicima, igrom, pesmom i neviđenim oduševljenjem. Na najvećem trgu, gdje je bio vrhunac ove svetkovine boja i zvuka, gdje su ljudska čula postajala nesposobna da prime sve te utiske, predsjedniku Titu uručeni su simbolični pokloni, srebrni mač i statua borca protiv imperijalizma. U razgovorima predsjednika Tita i Kim Il-sunga ispoljila se bliskost i podudarnost gledišta o mnogim aktuelnim pitanjima današnjeg sveta. Na stadionu u Pjongjangu u čast predsjednika Tita održana je veličanstvena manifestacija. Predsjedniku Socijalističke federativne republike Jugoslavije Josipu Brozu Titu uručene su povelja počasnog građanina i zastava Pjongjanga. Sledio je nezaboravni spektakl. Ovaj izuzetan program postao je inspiracija i nedostižan uzor mnogim proslavama i spektaklima širom sveta.
을 걸쳐가는 우리 혁명 대회의 진도에는 영원히 위대한 김일성 동지와 김정일 동지의 태양기가 휘날릴 것이며 언제나 우리를 새로운 승리로 고무추동할 것입니다. Kim Il-sung is everywhere in North Korea. Pictures of the country's founder adorn every single building and home, along with his son Kim Jong-il. Massive bronze statues tower above the heart of the capital. Dva predsjednika, Tito i Čaušesku, su krenuli svako sa svoje strane Dunava. Tačno u 11 časova sreli su se na sredini Velike brane, koja je ukrotila moćnu reku. Dnevni list Politika tada je izveštavao sa svečanosti. Susret predsjednika Tita i Čaušeskua bio je izuzetno srdačan. Dok su izmenjivali prve reči dobrodošlice, đerdapskim klancem su odjekivale topovske salve, a sada mirnim vodama Đerdapskog jezera zaplovilo je 100 jedrilica, izvodeći neuobičajen i do sada neviđen dnevni vatromet na vodi, izvestila je Politika. Ceo ovaj srpski narod ovdje gleda u vas. I vi ste za njih i heroji i srpski obilići. I ne može se desiti da jedan heroj i srpski obilić ode ko pizda ovdje i sede kod škole. I boli ga kurac za položaj. Jer jasno? Evo je mlade generacije koja će znati da vodi Jugoslaviju. Narodi koji imaju takvu omladinu, ne trebaju se bojati za svoju budućnost. Trenutak kada pripadnici Škorpiona kod Trnova ubijaju najmlađu žrtvu, tada 17-godišnjeg Azmira Alispahića. Njegova majka se na mjestu zločina i ove godine prisjetila kako je na televiziji vidjela ubistvo sina. I onda sam počela pomagati. Ime mu Azmir, zvali ga Haska. Aj moga Haska, no. U mene čerka ležala, spavala, skočila, šta je mama? Rekao je na našeg Haska ubijaju. Osim njega ubijeno je još 5 Srebreničana. Pripadnici jedinice Škorpioni iz Srbije snimali su i njihovo mučenje prije strijeljanja. Na snimku koji je prvi put prikazan tokom suđenja Slobodanu Miloševiću pred Haškim tribunalom 2005. vide se i službenici crkve kako ranije pozdravljaju Škorpione. Još jedna u neposrednoj blizini mjesta gdje se mi nalazimo, lokacija opet Titova ulica. Gdje Hari? Gdje Hari? Hari, jesi čitao? Evo, sada je pala na granata, kad možda 30 metara od nas. Opet Tito ulicu pred Narodnu banku.
Jugoslovenska narodna armija oduzima oružje teritorijalne odbrane po svim općinama u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Neprimjetno, to oružje završava u rukama pravoslavnih Srba. Još uvijek vladajući komunistički režim mirno je posmatrao ovo veliko pripremanje genocida.